Hvala lijepo gospodine predsjedavajući. Gospođo povjerenice, svjetska trgovina mora postati instrument i pokretač razvoja. Mora postati mehanizam kojim ćemo mi koji smo bogati pomoći slabijima. Jer zar nije bolje učiniti nešto u pravcu olakšica u svjetskoj trgovini nego donositi humanitarnu pomoć? Zar nije lakše upravo mehanizmima multilateralne trgovine učiniti nešto za zemlje u razvoju, omogućiti njihovim gospodarstvima, omogućiti njihovoj poljoprivredi, na primjer, da krenu naprijed i da na taj način, u stvari, damo im udicu da ulove ribu, a ne da im donosimo ribu. Jer nemamo dovoljno novaca niti para da bismo mogli davati vječno nekome ribu da bi mogao jesti. Moramo pomoći da se oni sami prehrane, ali da na taj način utječu na svjetsku trgovinu i da pomognu sebi, ali onda i svima nama zajedno, jer zaista kako ćemo nahraniti toliko 10 milijardi ljudi za samo nekoliko godina koliko će nas biti na planeti.